Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić i na početku najvažnije vesti. Poznata imena kandidata za ministarske pozicije u Vijeću ministara BiH, Sevlid Kurtić, kandidat za državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice. Šefik Džaferović i Safet Softić, kandidati SDA za klub Bošnjaka u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jedno mjesto ustupili DF-u. Trodnevna posjeta Dereka Šolea Zapadnom Balkanu bez Bosne i Hercegovine. Očekivanja, novi datum pregovora za Prištinu i Beograd. Na jubilarnoj 80. dodjeli Zlatnog globusa glavne nagrade odnijeli su Steven Spielberg i Martin McDonagh. Poznata su imena kandidata za ministarske pozicije u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Posljednji prijedlog je stigao iz SNSD-a uz podršku šestorke za Sevlida Kurtića, aktuelnog ministra u vladi Republike Srpske. Sva imena kandidata, ali i njihovih zamjenika, stigla na adresu predsjedavajućeg Vijeća BiH Borjane Krišto. Sada slijede njihove provjere. Slagalica posložena. Ukoliko bude potvrde da ispunjavaju sve potrebne uslove za ove pozicije, ovo su imena budućih ministara u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine i to na čelu sa predsjedavajućom Borjanom Krišto. Dobro poznata lica, ali i nekoliko novih iznenađenja koji nisu obavljali funkcije na državnom nivou. Najviše neslaganja bilo oko pozicije ministra za ljudska prava i izbjeglice, ali i to riješeno. SNSD je dao prijedlog, šestorka podržala. Kandidat za ovu funkciju je Sevlid Kurtić, aktuelni ministar trgovine i turizma u vladi Republike Srpske. Dolazi iz stranke Bosansko-Hercegovački zeleni koja je na izborima bila dio pokreta za državu. On je kandidat iz reda bošnjačkog naroda. Osmorka, šestorka, kako već, je predložila kandidata za ministra iz reda ostalih. A zakon o savjetu ministara kaže da u savjetu ministara mora da bude jedan broj Bošnjaka, Srba i Hrvata. To je značilo da ima samo dva Bošnjaka. Zato je bilo neophodno da iz Republike Srpske dođe Bošnjak. Pokret za državu je spreman da razgovara i naravno u punom kapacitetu da uđe u Vijeće ministara. A to znači da ovim poretkom faktički SNSD ima 4 ministra u Vijeću ministara BiH, a do takvog rasporeda fotelja došlo zbog zahtjeva tadašnje osmorke da Edin Forto bude ministar prometa i komunikacija. Kako Forto dolazi iz reda ostalih, ministar za ljudska prava i izbjeglice je morao biti Bošnjak iz Republike Srpske. Koji je ustupak, evo recimo, gospodin Dodik napravio pa da mu osmorka da 4 ministra? Koliko znam, nije napravio ustupak kako govorimo o NATO integracijama. Ovako, mi smo dobili kandidatski status, ali da bi otvorili pregovore, znači da bi pokušali postati stvarni kandidat ste tek kad otvorite pregovore. I mislite da će to moći mislite, sa SNSD-om? Jedini način je da se odblokiraju svi nivoi vlasti, posebno Vijeće ministara. Jel mislite da to možete napraviti sa SNSD-om? Mi da to ne mislimo, mi ne bi pokušali ovo. Već nekoliko dana radimo vrijedno da riješimo sve probleme. Jedan danas upravo rješavamo kad riječ o Vijeću ministara. Predložen sam za tu funkciju. Ta procedura je krenula. A procedure vode prvo ka predsjedavajućoj Vijeća ministara BiH Borjani Krišto. Svi prijedlozi, kako za ministre, tako i njihove zamjenike, osim prijedloga za Sevlida Kurtića, upućeni ka predsjedavajućoj koja će imena dalje uputiti na provjeru CIK-u i SIP-i. Provjere u veliko teku kada su u pitanju kandidati SNSD-a i HDZ-a BiH. Rok za provjeru 30 dana, a predsjedavajuća optimistična. Ja se nadam da će se u svakom slučaju oni uklopiti i prije. Ne vjerujem da će doći do nekakvog kašnjenja i tako da evo, ima se sasvim dovoljno jer ministri prijedlozi za ministre i zamjenike ispred drugih stranaka, ispred Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i SNSD-a već su dostavljene u prošli tjedan. Upravo formiranje Vijeća ministara dovelo je do raskola unutar osmorke kada je u pitanju državni nivo vlasti. Šestorka nastavlja bez Nesa i Ezbiha koji su ovaj proces okarakterisali kao borbu za pozicije. A hoće li biti ovo stabilna koalicija i borba za interese građana i evropski put ili upravo za fotelje? Možda nam bude jasnije već za mjesec dana. U Banja Luci je na sastanku predstavnika političkih stranaka koje čine osmorku sa predstavnicima pokreta za državu dogovoren ulazak pokreta za državu Vijeće ministara BiH, a Sevlid Kurtić bit će kandidat za ministra za ljudska prava i izbjeglice.
Sastanku su prisustvovali Elmedin Konaković i Aljošo Čampara iz Naroda i Pravde, Nerin Dizdar iz Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine kao predstavnici Osmorke, a sa druge strane Sevlid Hurtić, osnivač stranke BH Zeleni, dio pokreta za državu u Republici Srpskoj, Saša Grbić, član predsjedništva SDP-a i Mirsad Duratović iz pokreta za državu. Saglasili smo se, podsjetit ću vas da je to naš koalicioni dogovor sa ljudima iz SNSD-a, da se taj četvrti ministar iz Republike Srpske dogovori, da oko njega nađemo zajednički interes i saglasnost. Evo, desila se ta dobra stvar koja očigledno već u Republici Srpskoj funkcioniše, a to je da je pokret za državu dio ove vladajuće strukture u Narodnoj skupštini Republike Srpske i u izvršnoj vlasti. Došli smo do imena gospodina Sevlida Hurtića, za kojeg mislimo da je i personalno odlično rješenje, ali evo što je vrlo važno i zaista zahvaljujem se kolegama iz SNSD-a i predsjedniku Dodiku na toj vrsti razumijevanja i spremnosti na kompromis. Mi se nadamo da će saradnja biti dobra, da ćemo krenuti naprijed, da ćemo raditi zajedno i pogotovo ovo ministarstvo koje je veoma važno za ljude koji žive svoji na svome, kako u Republici Srpskoj, tako isto i u Federaciji. Dogovorili smo zajedničku suradnju sa budućim ministrom koji će biti u Federalnom ministarstvu za izbjegla i raseljena lica i saradnju sa direktorom agencije koja je u Republici Srpskoj za povratak. Državna agencija za istrage i zaštitu je početkom januara ove godine zaprimila 12 obrazaca izjava Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine koje su popunili predloženi kandidati za ministre i zamjenike ministara u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Iz ove agencije podsjećaju da je rok za provjeru kandidata u skladu sa zakonom o Vijeću ministara Bosne i Hercegovine 30 dana. Šefik Džaferović i Safet Softić kandidati su ispred stranke Demokratske akcije za delegate u klubu Bošnjaka u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, dok je Refik Lendo kandidat te stranke za potpredsjednika Federacije BiH. Za sada su zvanično poznata imena i za predsjednika i potpredsjednika ispred kluba Hrvata i kluba Bošnjaka. Nepoznanica je ko će biti predložen ispred Srba za drugog potpredsjednika Federacije BiH. Lidija Bradara i Refik Lendo kandidati su za predsjednika i potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Što se tiče kandidata za potpredsjednika iz Srpskog naroda, kako su rekli iz SDP-a, razgovori nisu ni vođeni ni završeni. Na pitanje svih pitanja je kako nakon novih izbornih pravila izabrati rukovodstvo Federacije, ako većinu u klubu Bošnjaka ima SDA koja nije dio nove većine. Nametnutim izmjenama izbornog zakona i Ustava Federacije, visoki predstavnik Kristijan Šmit donio je pojedine odredbe koje se odnose na proces imenovanja rukovodstva Federacije na način da njih bira 11 do 23 delegata iz kluba Bošnjaka, Hrvata i Srba. U Šmitovim izmjenama između ostalog navedeno je da jedna osoba na tu poziciju može biti imenovana maksimalno dva puta. S obzirom da stranka Demokratske akcije ima 12 delegata ukupno, u ovom klubu Bošnjaka Federalnog doma naroda, mi smo se odlučili dakle u dogovoru i saradnji sa Demokratskom frontom da stranka Demokratske akcije ustupi jedno mjesto Demokratskoj fronti i to će po našoj informaciji vjerovatno biti gospodin Dženan Džonlogić. On će dakle biti podržan od strane 4 delegata, odnosno 3 delegata u ovom slučaju, s obzirom da oni imaju jednog delegata u klubu Bošnjaka. Određeno je da gospodin Muamer Zukić bude kandidat za predsjednika kluba Bošnjaka u Federalnom domu naroda. Kada u predstavničkom domu lista dobije većinu, naravno, postoji mogućnost i da ne dobije. Ako dobije većinu, onda se ista lista upućuje na Dom naroda i ako u jednom od domova nema većine, postupak se ponavlja i u tom slučaju su predsjednik i potpredsjednici izabrani ako samo jedan od domova potvrdi tu listu. Inače, za sutra je najavljena i preskonferencija SDP-ovih zastupnika upravo oko procesa izbora predsjednika i potpredsjednika Federacije. Suština je, kako su nam rekli, da zajedničku listu sa kandidatima, ukoliko ne bude bilo podrške u zastupničkom domu parlamenta Federacije, može potvrditi samo Dom naroda, a ukoliko kandidati ne dobiju podršku ni u oba doma, postupak se ponavlja i taj prag sa 11 delegata se spušta na 7, kako je određeno Šmitovim izmjenama. Prijetiti da će potpredsjednik Federacije iz red SDA, ukoliko bude izabran, nešto blokirati, a nemati većinu za nešto drugo, je u najmanju ruku neodgovorno. Moguće da se očekuje, dakle,
djelovanje visokog predstavnika, moguće da se očekuju neke druge odluke, vidjet ćemo da li će do toga biti. Mislim da je za sad fokus na konstituirajućoj sjednici Doma naroda. I upravo ta konstituirajuća sjednica Doma naroda bit će ključna za otpočinjanje bilo kakve priče o formiranju vlasti u federaciji. No sudeći prema pojedinim stavovima članova osmorke, vrlo izvjesno da će proces formiranja vlasti u federaciji znatno kasniti, a samim tim i izbor predsjednika i potpredsjednika federacije. Treba spomenuti da je sastav aktualne vlade federacije nepromijenjen od 2014. godine. Kolege iz zastupničkog doma parlamenta Federacije BiH danas je utvrdio da će 25. januara biti održana sjednica na kojoj će biti razmatran prijedlog budžeta za ovu godinu. Na konstituirajućoj sjednici ovog doma verifikovani su mandati zastupnicima Fadilu Novaliću i Maji Uremović. Nakon više od mjesec dana završena je konstituirajuća sjednica zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvajanjem tačke dnevnog reda koja se odnosi na izbor radnih tijela ovog doma. Sada se iščekuje sjednica na kojoj će se razmatrati prijedlog budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu, od koga između ostalog zavisi i povećanje penzija za 11,1% u januaru. Vlada Federacije proslijedila je prijedlog budžeta u iznosu od 6,7 milijardi konvertibilnih maraka. Mi smo na neki način već utvrdili dnevni red, budžet svakako biti na dnevnom redu i mi ćemo dakle postupati prema poslovniku. Dakle, za 14 dana bit će sjednica, budžet će se usvajati po hitnoj proceduri. Usvajanje odluke o privremenom finansiranju značilo bi da nema povećanja penzija i značilo bi blokadu funkcionisanja nekih segmenata za ovih vanbudžetskih fondova, prije svega ovog Zavoda za Zavoda zdravstvenog osiguranja. Premijer Fadil Novalić komentirao informaciju o inicijativi povećanju plata radnicima u realnom sektoru za 400 konvertibilnih maraka. Kazao je da će vlada na narednim sjednicama u parlamentarnu proceduru uputiti revidirane izmjene zakona o dohotku. Vlada ne predlaže, ona računa i proračun da neki rezultat koji znači određuje stav vlade. Vlada je naši filter, znate, vlada mora biti ozbiljna, ona isplaćuje penzije, sve drugo. I ne smije doći u situaciju da ne može to raditi. Dakle, ostaju dva otvorena pitanja. Prvo je hoće li budžet biti usvojen ili pak može doći do odluke o privremenom finansiranju, a drugo je hoće li doći do povećanja plata radnicima, o čemu godinama slušaju. Savjetnik američkog State Departmenta Derek Chollet posjetit će od 11. do 13. januara Srbiju, Kosovo i Sjevernu Makedoniju, ali ne i Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. 12. decembra otkazao je posjet u Zapadnom Balkanu, na čijem je planu bila i Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Mjesec dana poslije po najavi započinje turneju, ali zaobilazi u potpunosti i Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Sjeverna Makedonija, Kosovo pa Srbija destinacije su posjete. Nakon prve stanice utisci su sjajni. Razgovarali smo o evropskim integracijama koje su veoma važne za našu zemlju i potrebi da ostanemo na putu reformi koje su pred nama. Jedna od bitnijih tačaka razgovora bilo je naše predsjedavanje OSCE-om. Sastanak je bio isključivo pozitivan i već dogovaramo novi u okviru strateškog dijaloga sa SAD-om, koji će se održati u prvoj polovini ove godine i gdje ćemo također razgovarati o pomenutim temama. Novu godinu Kosovo je dočekalo u tenzijama i strahu uslijed hapšenja, barikada, blokada i prijetnji. Prioritetno ili ne, američka delegacija šalje drugog izaslanika u kratkom periodu kako bi se stvari dovele na željeni nivo, dok zvanična Priština insistira da konačni sporazum sadrži međusobno priznanje, Beograd traži kompromisno rješenje. Ako sutra nakon sastanka i u Beogradu nemamo datum za novi sastanak između premijera Kurtija i predsjednika Vučića, onda se može reći da je boravak zvaničnika State Departmenta u Prištini i u Beogradu neuspješan. Ili datum ili nova kriza. Samostalno rješenje je veoma daleko. Mišljenje je Hođa. Chollet se susreo sa predsjednicom i premijerom Kosova, ali bez detalja za medije. Samostalna rješenja strana su i Bosni i Hercegovini. Vildana Selimbegović, glavna urednica oslobođenja, kaže i nedolazak je poruka. Teško srce moram priznati da svjedočim ozbiljnoj antiameričkoj histeriji zapravo u Bosni i Hercegovini koja u posljednje vrijeme poprima dramatične razmjere i koja bi vjerovatno mogla biti motiv da se Sjedinjene Američke Države jednostavno povuku i kažu dobro, radite
ono što vi mislite da umijete, znate i trebate. Jedna mala ćuška Bosni i Hercegovini zbog svih ovih problema koji se od kašnjenja vlasti pa svega ostalog. Dakle, mislim da Sjedinjene Američke Države procijeni da u ovom trenutku nema nikakve potrebe da dolaze u Bosnu i Hercegovini kada vlast još nije formirana i pitanje kako će taj proces završiti. Šaleov dolazak na Zapadni Balkan ima za cilj da podvuče trajnu posvećenost SAD-a miru, stabilnosti i prosperitetu na Zapadnom Balkanu. Isto istakao u posljednjoj posjeti našem regionu kada se susreo sa državnim vrhom Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini nova godina stara priča. Možda će za obilježenje postaći BH politike na efektivan rad umjesto dosadašnjih plisanja opozicijama. Viši savjetnik američkog State Departmenta Derek Chollet je poručio da Kosovo mora da ispuni sve obaveze iz dijaloga, uključujući i formiranje zajednice opština sa srpskom većinom, a nakon susreta sa kosovskim zvaničnicima. Naveo je i da SAD vjeruju da je dijalog najbolje sredstvo putem kojeg Kosovo može da osigura evropsku i euroatlantsku budućnost. Chollet se sastao sa kosovskim delegacijama, ali i sa predstavnicima Srba na sjeveru. Među glavnim temama je bio proces dijaloga sa Srbijom te evropski plan o normalizaciji odnosa. Vrtače su progutale automobile, a poplavne vode preplavile Kaliforniju u SAD-u. Milioni stanovnika suočeni su sa upozorenjima od poplava. Gotovo 50.000 ljudi je pod naredbom za evakuaciju, a više od 110.000 domova i poslovnih objekata ostalo je bez struje zbog jakih kiša, grmljavina grada i klizišta. Najmanje 17 ljudi je stradalo. Nekoliko stotina građana protestovalo je kod zgrade Elektroprivrede Republike Srpske u Trebinju zbog rasta cijena struje u ovom entitetu. Organizator skupa bila je politička organizacija Za pravdu i red, Nebojše Vukanović. Poruka sa skupa jedinstvena. Ne smije se dozvoliti rast cijene električne energije u Republici Srpskoj. Okupljeni građani s rastom cijene struje pribojavaju se i novih poskupljenja. Pa gdje će nam poskupiti? Mi smo penzioneri sa 350 maraka penzije, znači dijete ne radi niđe, znači od čega da ja platim više struje? I ovo što plaćamo ne možemo plaćati. Od sada će struja veća skuplja biti onaj najniže kategorije nego što je bila do sad. Druga stvar, sva ta sirotinja plaća kao reket neki porez na solarne elektrane koji idu u tajkunima. Iz Elektroprivrede Republike Srpske navode da je riječ o jedinom snabdjevaču koji nije opteretio budžet, da cijena struje nije rasla više godina, te da građani bez obzira na poskupljenje plaćaju najnižu cijenu električne energije u Evropi. E bit će povećano samo onim koji troše preko 1000 kWh sati i onim koji troše preko 1500 kWh sati, njima će biti značajnije povećano. Ali morate da znate da u Republici Srpskoj imamo ukupno 538.000 brojila domaćinstava. Od tih 538.000, 85% neće imati nikakve promjene na računu ili će imati sniženje računa. Organizatori protesta tvrde da je električna energija resurs kojeg Republika Srpska ima za izvoz i da jednostavno do poskupljenja ne smije doći. Zbog postojećih rezervi cijena struje je morala pasti usled inflacije i poskupljenja životnih namirnica i ostalih energenata, smatraju, a odluka o poskupljenju, kako nam kažu, nije ni u skladu sa Ustavom i diskriminira građane. Adnan Demić, BHT1, Trebinje. Dvosatnim štrajkom upozorenja zaposlenici MUP-a Zapadnohercegovačkog kantona pružili su podršku prosvjetnim radnicima u ovom kantonu koji su u generalni štrajk stupili 9. januara. Glavni razlog štrajka je dugogodišnje nepotpisivanje kolektivnog ugovora kao i zahtjev za povećanje plata u iznosu od 10%. Iz vlade kantona danas bez komentara, iz sindikata najavljuju i generalni štrajk od 19. januara ukoliko ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi. Nacrt za proračun 2023. godinu je donesen na nivou županije gdje nas ponovno nema. Zato smo se odlučili na ovakve aktivnosti i nadamo se razumnosti i skorom potpisivanju kolektivnog ugovora i povećanju osnovice plaće za sve
korisnike proračuna Županije Zapadno-Hercegovačke. Sve finese u kolektivnom ugovoru su izdogovarane, ali do potpisa nije došlo, a tako se isto ponašaju prema drugim sindikatima gdje ne znamo rješenje i očekivamo skori sastanak i sa njima i poziv za dijalog i otklon ovih svih nedaća i problema. Jubilarna 80. dodjela Zlatnog globusa održana je sinoć u Los Angelesu. Ovo je prva velika dodjela nagrada ove sezone, a glavne nagrade odnijeli su Steven Spielberg i Martin McDonagh. Fabelmanovi, priča o odrastanju temeljena na tinejdžerskim godinama Stevena Spielberga, proglašena je najboljom filmskom dramom. Spielberg je uzeo i nagradu za najbolju režiju, treći put u karijeri. Duhovi ostrva, priča o zavađenim prijateljima na irskom otoku, osvojila je nagradu za najbolji filmski musical ili komediju. Mislim da me sve što sam do sada uradio učinilo spremnim da konačno budem iskren u vezi sa činjenicom da nije lako biti dijete, činjenici da me svi vide kao priču o uspjehu i da nas svi vide onako kako oni percipiraju nas na osnovu načina na koji dobijaju informacije, ali niko zapravo ne zna ko smo mi sve dok ne budemo dovoljno hrabri da svima kažemo ko smo. Ne mogu da vjerujem, čast je biti nominiran sa toliko briljantnih filmova. Austin Butler je osvojio Zlatni globus za najboljeg glumca u dramskom filmu za svoj portret Elvisa Preslija. Kate Blanchett je proglašena za najbolju dramsku glumicu. Dugujem ovo hrabrom vizionarskom režiseru koji mi je dozvolio da rizikujem i uvijek sam znao da ću biti podržan. Baz Luhrmann, volim te. Hvala ti što si vjerovao u mene u trenucima kada ni sam nisam vjerovao u sebe. Michelle Yeoh i Colin Farrell proglašeni su najboljim glumcima u mjuziklu ili komediji. Nikada ne očekujem da filmovi funkcionišu ili da pronađu publiku, a kada se to dogodi, to je šokantno za mene. Užasno sam onim što se dogodilo oko Duhova ostrva u posljednjih nekoliko mjeseci, ali na neki uzbudljiv način. Sjećam se kada sam prvi put došla u Hollywood. Bilo je to ostvarenje sna dok nisam stigla do ovoga. U televizijskim kategorijama nagradu za najbolju dramu odnijeli su House of Dragon, a komediju Abbott Elementary. Najbolji animirani film je Pinokio Guillermo del Toro. Iman Jahić i Faruk Hajdarević dobitnici su ovogodišnje stipendije Karim Zaimović. Fondacija Karim Zaimović, koju su pokrenuli prijatelji i porodica prerano nastradalog pisca, publiciste, umjetnika i radiovoditelja, već 27 godina dodjeljuje stipendije najuspješnijim studentima umjetničkih akademija i fakulteta književnosti ili novinarstva, odnosno onih oblasti u kojima je Zaimović djelovao. Značit će mi puno upravo ova stipendija koju imam čast koristiti na svoje školovanje i na dodatne aktivnosti koje mene ispunjavaju. Mislim da je svakom studentu bilo koje umjetničke akademije u Sarajevu ovakva stvar dobrodošla i da nekako se nadam da će fondacija nastaviti da radi i da raste iz godine u godinu. U Dnevniku 3 toliko, želimo vam ugodnu i laku noć.